Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici prvoga tjedna nove sezone. Mogli bismo ovu emisiju nazvati, kao što kaže Đole iz režije, Bura u bujici. Jer gost večerašnje buzice je po prvi puta gospodin Hrvoje Burić, predsjednik nezavisne liste Bura, gradski i županijski vijećnik iz Rijeke. Gospodine Buriću, dobra vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobar večer, srdačan pozdrav vašim gledateljima i vama i hvala vam što ste me pozvali. Ja bih zaista volio da na lokalnim televizijama u Hrvatskom primorju imate mnogo više prostora pa da ne morate dolaziti u Zagreb, ali eto, i ovdje ste dobrodošli. Pa evo, drago mi je da ste me pozvali. Dugo vremena nisam gostovao niti jednoj riječkoj televiziji. Novi list je poznata novina, ali postoji drugi mediji, Facebook, pa smo aktivni i trudit ćemo se građanima Rijeke, ali Hrvatske, iznijeti našu istinu. A istina koju ćete večeras čuti, to je istina o namještaljci za Matka Škalameru. Vidjet ćete, dragi gledatelji, i čuti po prvi puta večeras na nekoj od televizija što se zaista dogodilo u Rijeci i kako je Srpsko narodno vijeće u suradnji sa srbijanskom tajnom službom BIOM i Dobrivojem Arsićem, Pupovcem i ekipom, uz blagoslov hrvatsko-srpske vladajuće koalicije u Hrvatskoj, zapravo pakiralo jednom časnom mladom čovjeku. Slijedi uvodni prilog kolegice Mateje Jozeljić. Jedan od najkontroverznijih događaja ovoga ljeta zbio se u Rijeci, gdje je na pravdi Boga uhićen potpuno nedužni Matko Škalamera, ugledni djelatnik Hrvatske gorske službe spašavanja i pripadnik armade. Škalameru se nepravedno osudilo prije sudskog postupka, linčovalo ga se, medijski linč, prokazalo, osudilo sve, bez da se čovjeka pitalo, ej, koja je tvoja strana priča? Škalamera je osumnjičen za napad na Dobrivoja Arsića, podoficira okupatorske JNA, koji je nakon proglašenja hrvatske nezavisnosti 1991. godine pobjegao u Srbiju. Mi ga poznajemo, mi smo tad bili djeca od 15-16 godina koji smo praktički tek stasali i tad se počelo cijela ta situacija sa domovinskim ratom dešavati i on je bio jedan od tih, mislim, moram naglasiti, ovo je bila vojna zgrada od JNA i tu je bilo jedno 70-80% je bilo oficira. I on je bio stvarno jedan od dvojice, trojice najgorih koji je uvijek bio bahat, bezobrazan, s njim je bilo problema i tada, znači 90-ih sa parkingom, tu je on imao mjesto za svoje ambulantno vozilo i uvijek je bilo problema s tim. U tim trenucima kada se to sve dešavalo, mi kod djeca smo ga se i bojali. On je navodno i tuko svoje čerke koje su bile s nama u društvu. Kad se sranje počelo dešavati, prijetio da će baciti bombu na zgradu, prijetio da će poklati svu hrvatsku djecu. Čak mi je žao, mi je kažem što ne možemo do susjeda doći koji je s njim baš i u neku tužbu ušao. Tako da u svakom slučaju to nije nikakva dobrica, to je jedan opasno zao čovjek. Troskot, tvoje iskustvo isto vjerujem da je otprilike slično sa tim čovjekom. Ma da, to je sve što je Sale rekao, totalno isto. Znači, čovjek je, ne znam, zločesti čovjek, jednostavno je zao čovjek. I on je jednostavno, kad je počeo taj rat i kad je počelo nemir u Hrvatskoj, on je jasno dao do znanja da pripada nekim drugima. On, točno, ne da je on Srbin, nego da je on jednostavno četnik. Uh-huh. I on smrzi sve Hrvatsko, mrzi hrvatsku djecu. Ovdje je bilo izlazilo, ovdje se bio dero po Portunu, ajde je kako bude mišao ća, zaklaću vas, ovo ono. Mislim, čovjek nije normalno, čovjek nije dobre glave. Povratkom u Rijeku Arsić je uzurpirao javni prostor ispred kuće u Viškovu i pretvorio ga u privatni parking. Često se sukobljavao s ljudima različitih nacionalnosti, a najviše je napadao Albance i Hrvate iz Bosne i Hercegovine, te im samovoljno zabranjivao parkirati automobile. Iz istih pobuda okomio se i na Škalameru, zagradio mu automobil i provocirao ga. Matko se suzdržavao i bahatog napadača nije ni pipnuo, niti mu je psovao išta na nacionalnoj osnovi, suprotno tvrdnjama iz kaznene prijave. Čovjek je došao svoj sestri na rođendan malog djeteta, parkirao je na neoznačenom mjestu, znači na mjestu slobodnom ispred zgrade. Tu je onda došao navedeni
čovjek od 70 godina, kada je sve završilo, zablokira, oš parkira tu, nećeš parkirat, ne možeš parkirat. Onda je matko rekao, čovječe, bilo je slobodno, nije to privatan parking, nećeš ti meni parkirat, o da, frka, unio se Škalameri u lice i matko Škalamera je reagirao kao što bi ja, kao što je bilo tko reagirao, nakon što ti netko agresivno unese se u lice, nakon što netko protupravno oduzme tebi slobodu kretanja i nakon što se ono uplaši šta će se sad dogoditi. Matko Škalamera je s otvorenim dlanom pa odgurnuo čovjeka. I to je to. Zanimljivo da kaznenu prijavu protiv Škalamere nije podnio Dobrivoj Arsić, već je to puna tri dana nakon takozvanog incidenta učinio pravni savjetnik Srpskog narodnog vijeća u Rijeci Milan Eraković. Nažalost, danas je društveno prihvatljivo napasti i udariti nekoga samo zato što je Srbin. Uslijedila je neviđena hajka ljevičarskih medija na Matka Škalameru. I političari iz redova vladajuće stranke te lijeve opozicije takmičili su se tko će jače pljunuti na čovjeka. Predvodnik svega bio je notorni Milorad Pupovac. Na parkiralištu ispred stambene zgrade je napadnut Dobrivoje Arsić, star 70 godina. U raspravi oko toga gdje ko treba parkirati, da bi nakon toga ta rasprava prešla na majku četničku i srpsku. I nije stala na tome, nego je završila sa šakom u glavu i udarcem u prsa u predjelu srca čovjeku koji je srčani bolesnik i koji je nakon toga završio u bolnici sa u predinfarktnom stanju. Za razliku od Pupovca, ali i Plenkovića, Kolinde i Milanovića, potporu Matku Škalameri javno je dao dr. Miroslav Škoro, nezavisni kandidat za hrvatskog predsjednika. Upravo sam obavio razgovor s Duškom Miočićem, odvjetnikom Matka Škalamere. Upoznao me s činjeničnim stanjem zbog kojega je gospodinu Škalameri određen 30-dnevni pritvor. Žalosti me spoznaja da se u našoj zemlji može nekoga strpati iza rešetaka na osnovu izjave dvojbenih svjedoka i nezapamćenog političko-medijskog pritiska. Istina je voda duboka, ali treba imati hrabrosti zaroniti u nju. Uslijedio je veliki obrat. U javnosti se pojavila priča o postojanju snimke iz koje se jasno vidi da Matko Škalamera uopće nije napravio ono što mu se stavlja na teret. Nikakvo šaketanje, nikakvo cipelarenje, nikakvo vrijeđanje na nikojim osnovama. Matko Škalamera je čovjeka odgurnuo. Čovjek je pao na dupe i navodno rekao neće to tako završiti ovo ono. Građani Rijeke predvođeni Armadom organizirali su masovni prosvjed potpore čovjeku koji je zbog javne hajke nedužan završio iza rešetaka. Matko Škalamera pušten je iz pritvora tek nekoliko sati prije velikog prosvjeda. Ja se zahvaljujem svojim odvjetnicima, molim vas imajte razumijevanja, oni će vam dati sve moje izjave. Je li vam nevjerojatna situacija u kojoj ste se našli? Hvala vam puno. Škalamera o slučaju za sad ne želi javno govoriti, a svima koji su ga poduprijeli javno se zahvalio preko Facebooka. Dragi prijatelji, poznanici, građani grada Rijeke i svih ostalih gradova u Lijepoj našoj i izvan nje, od srca vam hvala. Hvala vam na neizmjernoj podršci koju ste mi pružili tijekom proteklih dana. Dali ste mi snagu, nadu i vjeru da lakše krenem u ono što je ispred mene. Još jednom vam neizmjerno hvala. Iz riječkog slučaja potpuno je jasno da u Hrvatskoj postoje strukture koje su u stanju destabilizirati državu, čak i zbog najobičnije svađe oko parkinga. Pupovac je vješto iskoristio cijelu priču, a političari iz vladajuće koalicije i lijeve opozicije odmah su se počeli takmičiti tko će se glasnije dodvoriti SDSS-u, ali i medijima koji su namjerno napuhavali jedan posve bizarni incident. Gospodine Buriću, sjećam se kada se to sve događalo, čuo sam se sa vama, vi ste i u dobrim odnosima sa gospodinom Miočićem, odvjetnikom gospodina Škalamere. Međutim, ono što je ekskluziva u večerašnjoj emisiji, vi ste vidjeli snimku takozvanog incidenta? Točno. Možete je opisati? Da, samo prvo bih htio zahvaliti Armadi, slava Armadi, što je probudila Rijeku i od srca im čestitam što su izašli na ulicu i što su dostojanstveno i mirno
ispravili jednu ogromnu nepravdu u gradu Rijeci koja se upravo dogodila gospodinu Matku Škalameri. Ali pitali ste me za video. Reći ću da, vidio sam video. On je, ta snimka je inače tajna, ali se koristi u ovom postupku. Igrom slučaja sam je vidio. Što bi rekao ja, moj prijatelj, istina se uvijek dozna. Pa ono što vam sad govorim, to će biti jednog dana kad bude moguće objaviti video, će potvrditi ovo što vam sada i govorim. Što se u tom video vidi? Dakle, taj video snima s jednog balkona gdje apsolutno nema nikakvog kontakta između gospodina Škalamere i dotičnog gospodina koji tvrdi da je napadnut. Znači, nikakvog kontakta nije bilo. Gospodin je ušao u auto, jedno 2-3 minute je sjedio u autu. Bio je još jedan gospodin sa Škalamerom, vjerojatno njegov prijatelj, i bila je supruga od navodnog oštećenika. I nakon što je on pomaknuo auto da gospodin Škalamera može izaći, supruga se zahvaljivala gospodinu Škalameri što nije došlo na incidenta, davala mu ruku i zahvaljivala. Dakle, to je ono što se vidi na tom videozapisu. Čuje li se, gospodine Buriću, da neko nekoga vrijeđa na nacionalnoj osnovi? Čuje se razgovor, on je nerazgovjetan, ali nikakvi psovki ili nečega nije po kakvoj nacionalnoj osnovi bilo ili bilo kakvoj. Dakle, Škalameri je učinjena jedna ogromna nepravda i smatram da ovaj potez Armade učinili su veliku stvar, jer 30 dana bit zatvoren nepravedno na temelju neistina i na temelju očito kaznene prijave gospodina Milana Irakovića, koji ću reći da je to podnio 3 dana nakon incidenta. Dakle, on nije ni oštećenik. On je podnio kaznenu prijavu protiv gospodina Škalamere, dakle, ne imajući istinu pred sobom. Međutim, evo, ja ću otkriti po prvi puta u javnosti također nešto novo, a to je što je prethodilo podnošenju te... Dakle, sami ste rekli, Dobrivoje Arsić nije podnio prijavu 3 dana. Nakon 3 dana Eraković podnosi prijavu. Da naši gledatelji znaju, taj Eraković je zapravo pravni savjetnik Srpskog narodnog vijeća koje kontrolira Pupovac, a čiji je novi čelnik Boris Milošević, lik koji je počeo pričati slično kao i Pupovac s onim stankama, ako znate, dragi gledatelji, ali to je sve nebitno. Bitne su sljedeće okolnosti. Ekskluzivno u Bujici iz pouzdanog izvora bliskih hrvatskom obavještajnom sustavu doznali smo da je, i to odgovorno tvrdim, Dobrivoje Arsić je prije nego što je podnijeta ta prijava nakon 3 dana posjetio generalnog konzula Republike Srbije u Rijeci, Gorana Petrovića. Taj isti Goran Petrović bio je, dragi gledatelji, sad je konzul, bio je visoki dužnosnik srbijanske tajne službe, bio u Beogradu prije nego je došao na to mjesto. Dakle, bivši visoki dužnosnik bio razgovara sa Arsićem, nakon toga iz konzulata zovu Srpsko narodno vijeće, pravnik sastavlja Eraković prijavu, Pupovac radi medijsku predstavu i čovjeka hapse. Ovo je istina. Molim vas za komentar. Da, i dogodilo se to, ove su očite klevete prema gospodinu Škalameri, da je on bandit, da je on sa još nekim njemu to napravio namjerno. Dakle, klevetanje nevinog čovjeka koje se, nažalost, prenijelo u Sabor. Gospodin Pupovac izrekom rekao ovo što je rekao, da mu se psovala majka četnička i srpska, što je laž. Dakle, iz hrvatskog doma se upućuju lažne poruke i Hrvatima i Srbima. Hrvatska policija je izvela gospodina Marka Škalameru iz autobusa kad se vraćao sa Armadom na utakmici Genta. Dakle, jedan takav jednostrani pristup, sasvim sigurno jedan normalan građanin koji poštuje zakone Republike Hrvatske se mora pitati šta se ovdje događa.
Ovo u Rijeci što se sada dogodilo, ovo će imati ozbiljne dugoročne političke posljedice. Ja sam dugo u politici u gradu Rijeci. Već se zaigrao jučer u novinama, to vam moram reći, jedan PGS-ovac, počasni predsjednik, gospodin doktor Nikola Ivaniš, koji je zamjenik gradonačelnika Vojka Obersnela, koji je rekao da armada i druge navijačke skupine se ne smiju baviti politikom. I apelira on bi kao u komunizmu zabranjivao dakle, navijačkim skupinama da iznose svoje stavove. Sada se, znači, sasvim razvidno institucionalno grad Rijeka uključio u političku borbu i spočitava ponašanje ovih poštenih, časnih navijača armade. A dajte recite, je li slučajno da na istoj presici taj dotični Ivaniš, ako sam dobro razumio, napada doktora Miroslava Škoru, koji je, by the way, jedini od kandidata podupro Škalameru, razgovarao sa odvjetnikom, a s druge strane, znači, napali su Škoru, a podržali Zorana Milanovića. Je li to istina? Pa gledajte, PGS kao stranka je u Rijeci po meni vrlo irelevantna, ali uvijek se nastoji negdje baviti jednom politikom i ubirati određene političke poene koje to i nije ostvaruju. Oni su priljepak SDP-a, kao što je priljepak HNS. A što se tiče Škore, oni su evo upravo imali danas tiskovnu konferenciju gdje su javno podržali predsjedničkog kandidata Milanovića. Dakle, uključili su se već u kampanju i ovakav jedan napad na armadu politički od institucije grada Rijeke na jednu ovakvu nepravdu, što je učinjena, jer se istina će se doznat video pregledom jednog dana ovog događaja, da su obmanjivali javnost. Uključuje se sad očito i Milanović indirektno sa PGS-om u kampanju u gradu Rijeci. Grad Rijeka politički počinje se buditi i sasvim sigurno da se događati određeni politički događaj. Što se tiče njihovog napada na gospodinu Škoru, smatram ih jednom nebitnom strankom koja ne bi postala da izađu na bilo koje samostalne izbore od lokalnih, od vijeća mjesnih odbora, na parlamentarnima. Vi ste dva puta, gospodine Buriću, ulazili u drugi krug i da nije bilo ljubomornih ljudi u središnjici HDZ-a u Zagrebu, vi biste možda i bili gradonačelnik Rijeke i prekinuli tu komunističku tradiciju vladanja gradom od 45. O tome ćemo u drugom dijelu emisije. Ali čovjek sa takvim političkim kapitalom sigurno ima mišljenje i o predsjedničkim izborima. Kome ste bliski u ovom trenutku? Da. Reći ću vam, nezavisna lista Bura ima predsjedništvo, ima glavni odbor koji je sukladno statutu donosi odluke. Ono što je sasvim sigurno da nećemo podržati Zorana Milanovića. Što se tiče aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, isto također sasvim sigurno nećemo podržati. Reći ću i razlog, pa kad bih pročitao njezin program, ono što ona obećala u petogodišnjem mandatu da će učiniti, i sada kad se podvuče crta što je učinjeno od toga, sasvim je razvidno da ništa od tog programa kojeg se tada iznijelo nije učinjeno. Dakle, postoji određeno nepovjerenje biračkog tijela prema onome što je ona obećala od onog što je realizirala. Dakle, ja vjerujem da postoji predsjednički kandidati koji će pozitivnom predsjedničkom kampanjom uvjeriti birače da će izvršiti ono što će u svom petogodišnjem mandatu predlažu činiti. Milanović je imao program 21, kojeg se isto svi također sjećamo. Ništa nije učinjeno. Pa evo, mogu bi reći konačnici za Rijeku i za Pulu da se ne igramo skrivača. Pa odluka SDP-ove vlade i njega i HNS-ove je bila da se pripoji Uljanik i 3. maj. Danas, nakon 4 godine od tog pripojenja, znamo vrlo dobro rezultate koje u konačnici novčano plaćaju svi građani Hrvatske. Platili su preko 4,5 milijardi proračunskih novaca svih naših. Dakle, on je neuspješan premijer bio. I nemojmo se zavaravati isto. Onda ne može biti ni uspješan predsjednik. Pa gledajte, evo, ja sam se malo i nasmio sa
gospodinu Marasom. On će sad uskoro od DIP-a vjerojatno dobiti kaznu od 80.000 kuna. On je sam sebe kaznio sa 80.000 kuna. Sad zamislite da vam on postane, ne znam, gradonačelnik Zagreba, šta će se dogoditi? Ali otišli smo malo daleko. Vi ste zapravo nešto već i govorili o Pupovčevom saborskom istupu. Ajmo vidjeti koliko to zapravo daleko ide u toj protuhrvatskoj histeriji. Sada ćete vidjeti što je sve Pupovac u stanju izgovoriti kako bi falsificirao tobožni incident iz Rijeke. Vama smo stavili i podijelili popis napada, bilo fizičkih, bilo verbalnih, kroz medije ili u direktnoj komunikaciji, koji su se dogodili u proteklih nekoliko mjeseci. Dakle, ne cijelu godinu. Ja ću ih pročitati. 21.8. Uzdolje i Đevrske, o kojima je govorio kolega Milošević i kolegica Jeckov, a kojima ste i vi i vaši mediji pomno izvještavali tokom jučerašnjeg dana. Dan prije toga, 20. u Viškovu, na parkiralištu ispred stambene zgrade, je napadnut Dobrivoje Arsić, star 70 godina, u raspravi oko toga gdje ko treba parkirati, da bi nakon toga ta rasprava prešla na majku četničku i srpsku. I nije stala na tome, nego je završila sa šakom u glavu i udarcem u prsa u predjelu srca čovjeku koji je srčani bolesnik i koji je nakon toga završio u bolnici sa u predinfarktnom stanju. Stvari neće prestati postojati zato što ih se ne zove pravim imenom i zato što ih se ne želi vidjeti. Nažalost, ovi pobrajani slučajevi tokom ljetnih mjeseci pogovore da nije riječ o izoliranom incidentu i nije riječ o nečemu što predstavlja slučajno događanje. Neki ciljano i smjerano na taj način žele i ovo malo Srba što je ostalo u Hrvatskoj protjerati iz Hrvatske. To su sve elementi koji traju od 2014. godine na ovamo. Od kampanje za hrvatski Vukovar i uništavanje i razbijanja ćiriličnih ploča preko šatoraškog tabora u Zagrebu i traje, nažalost, i danas, unatoč naporima ove vlade da to ograniči. Moramo priznati da se to, da su ti napori ne postižu rezultate koji bi trebali postizavati. Ovo društvo zbog svoje obsesivne mržnje protiv Srba i nesposobnosti političkih, vjerskih i drugih elita ili neželje društvenih i političkih elita da to spriječe, obustave, promjene, doživi istu sudbinu kako je doživjela marionetska država u razdoblju od 1941. do 1945. Ja zaista ne razumem u navodnim znacima šta znači postizavati. No šalu na stranu, i danas je bio sastanak Plenkovića, Pupovca i ekipe. Gospodin Plenković je opet dao, što bi se reklo, fore Pupovcu da se ispriča do početka zasjedanja Sabora. S druge strane, Đakić i ekipa glume, Hvidra glumi kao oni daju neke ultimatume, a samo žele da se razvodni stvar, da se sve zaboravi, ali neće se zaboraviti. Puštat ćemo mi ovo stalno. Da. Dajte mi recite, gospodine Buriću, moram vas ovo pitati. Vas su kao jednog od najjačih bivših HDZ-ovaca tamo, koji ima najbolje rezultate, koji je ozbiljno ugrožavao Obersnela, izbacili, zapravo potisnuli iz stranke. A s druge strane, Dobrivoje Arsić, je li moguće da je član HDZ-a? Da, ja sam
bio član HDZ-a čak od 29.3.90. do 5. mjeseca 90. godine, znači do 2015. godine. Znači 25 godina član, od toga 12 godina u predsjedništvu, ali moram se vratiti na gospodina Pupovca. Ovo je klasičan primjer provokacije iz Hrvatskog doma, iz Hrvatskog sabora. On, da ima malo morala i etike, on bi sam podnio ostavku i napustio bi hrvatsku politiku i otišao bi živjeti svojim mirnim obiteljskim životom i ne bi se više nikad bavio politikom. Ovo što je on sad ovdje iznio, to su manipulacije vrlo iskrivljene, vrlo opasne za društvo. On nije vidio video zapis onoga što se dogodilo. Ali obratio sam pažnju na jednu drugu tiskovnu od gospodina Pupovca kad ga je novinarka pitala: da, zašto ste uopće u koaliciji sa ovakvom vladom koja je danas kao NDH, koja je najgora moguća prema Srbima i tako dalje. On je njoj odgovorio sljedeće. Kaže: vidite, na ustima mi je da vam kažem, ali vam neću reći. A ja ću reći Pupovcu što je on trebao reći. Da je novac. Novac je ono zašto on stoji uz ovu vladu i jedino njega novac interesira. Dakle, da smo tu na čisto. Ovo što se njemu s druge strane politički ovakve provokacije dozvoljavaju, to je stvar HDZ-a i njihove vlade što ne žele raskinuti tu koaliciju, što će vjerojatno birači HDZ-ovi prepoznati da to nije bila poštena politika prema hrvatskom narodu. Dajte mi recite. To moramo vrlo jasno razlučiti. Znači, s jedne strane, pa i njega Josipović nazivao da je etno biznismen. I to je točno. On nije namjerno na tiskovnoj htio reći zašto on ostaje u vladi usprkos tome što tako loše govori o vladi. Ali niste mi odgovorili na pitanje. Je li Dobrivoje Arsić zaista član HDZ-a? Mislim, vidimo, to bi bilo i normalno. Ovo je hrvatsko-srpska koalicija sad na vlasti. Dajte, ja nemam uvid u članstvo HDZ-a Viškova, ali ono što znam da nitko iz Hrvatske demokratske zajednice Primorsko-goranske županije, tamo pripada Viškovo, nije demantirao da on je član. To znači, to je istina, da je član. Pa dobro, pa to je normalno. Oni su u koaliciji s Pupovcem, normalno da imaju takvih članova. Ali dajte sad recite, da još zaokružim jedan dio priče. Rekli smo, napad koji se nije dogodio, BIA u konzulatu priprema igru, Pupovac usporedbo u Hrvatskom državnom saboru nastupa, kaznenu prijavu sastavlja Srpsko narodno vijeće, njihov pravnik, i onda Škalamera dobije 30 dana pritvora od državnog odvjetništva. Zanimljivo bi bilo vidjeti kod koga je išao taj slučaj u državno odvjetništvo. Neću ništa implicirati, ali, dragi gledatelji, znam, samo ću to reći. I zanimljivo bi vidjeti kod kojeg je suca sve skupa, pa kad onda sve to skupa zbrojite, je li baš slučajno da su svi građani pripadnici jedne manjine, jedne te iste manjine? Evo, pristojno, znajte, politički korektno ću se izraziti. Ja znam osobno gospodina Matku Škalamera 10. godina, jedan vrlo profesionalac na poslu i vrlo korektan čovjek. To znam za njega. Znači, profesionalac, korektan i anacionalan. Znači, ako ćemo reći nikakvih, nikad on nije razlikovao ljude po nacionalnosti. To je sasvim sigurno. Poznam gospodina Milana Irakovića iz dana kad smo slagali određena biračka mjesta za parlamentarne izbore. Vrlo pedantan čovjek i ne daj Bože da se dogodilo da je negdje u 7. ili 8. izbornoj jedinici jedan Srbin izgubio biračko mjesto na onom mjestu. Dakle, vodi brigu i ja sam bio pedantan i tako dalje. On je nakon 3 dana, znači pedantan čovjek, je to napisao temeljem laži gospodina Arsića. Znači, to je podvala. To je bila podvala. Ono što znam, sasvim sigurno da tu je bilo igri i igrica ovi što ste govorili sa tajnim službama. Puno događaja ima. Ja sam osobno svjedočio jednome gdje se bilo kakav fizički sukob završi prekršajnim prijavom. Nikada
Nikada mi nije bilo poznato da je netko dobio 30 dana istražnog zatvora. Znači, njihov istražni zatvor je potenciran ovim Pupovčevim i njima sličnim govorom. Ajmo vidjeti šta je Marin Miletić rekao upravo o ovim stvarima koje smo sada načeli i zapravo sramotnoj ulozi dijela medija u cijeloj priči. Doduše, sad se mnogi mediji peru, ne želim sad tu se ponašati poput nekog imbeksovca, ali znate na koje mislim, ima i takih medija i u Rijeci. Jednostavno, prvo su čovjeka, onak bacili su štrik da ga objese, a onda kad su vidjeli da su dio manipulacije, svjesno ili ne, onda su se povukli, ali ne može se pobrisati to što su pisali i hajku poništiti koju su provodili. Matko Škalamera, Gorska služba spašavanja, bez mrlje, krivo optužen, zatvoren na mjesec dana, a potpuno nevin. Ja sam Marin Miletić, ostanite uz mene i ovo je vlog koji će puno toga razotkriti. Ljudi, Matko Škalamera, ako god ga poznaje, zna da je čovjek stvarno na mjestu, apolitičan je, ne sviđa mu se ni SDP, ni HDZ, uopće se ne želi miješati u te političke priče i zavrzlazme. Matko Škalamera je jedan od onih samozajtanih ljudi koji ima iza sebe na desetke akcija spašavanja ljudi, budući da je član Gorske službe spašavanja, ne samo član, nego njezin najistaknutiji pripadnik. No, Matko Škalamera našao se, slobodno možemo reći, u krivo vrijeme, na krivo mjestu. Mediji, moramo biti otvoreni, Novi list, evo, kao što vidimo na primjer iz ovog članka, pokrenuo je naravno javnu hajku, javni linč, koji neće sada nikako umanjiti sa svojim slabo nekim sladunjavim tekstovima i priopćenjima, jer je Gorska služba spašavanja službeno rekla kako naravno su protiv svake diskriminacije, kao svatko koji je normalan na bilo kojoj osnovi, ali da je Matko njihov istaknuti član i da stvarno stoje u potpunosti iza svog matka. I onda kada smo mi javno istupili, kada je krenuo cijela priča, kada se sve zakuhalo, e onda Novi list je sad počeo neke tekstiće, ono ne, gospodo, izvolite biti odgovorni, izvolite odgovarati radi pravde istine i izvolite podnesti konsekvence za vaše huškačko novinarstvo, jer o tome se radi. Dakle, kako ste mogli napisati da je netko prebio nedužnog Srbina, ono, povratnik Srbina, ono, može se misliti, da je prebio čovjeka, da ga išaketao. Pazite, Matko koji ima 100 kilograma, da je šakama valja lupio čovjeka u glavu, u prsa, ovo je pao, nema niti jedne ogrbotine, nema niti jedne masnice, nema nikakvih tragova ozljeda, a ovaj ga je kao iscipelario. Užasne su laži, a naposlije su užasne kad ih lažac izgovara, a onda su još opasnije, još gore kada, pazite, mediji se ulove u taj labirint mržnje i kada oni glorificiraju nešto što je stvari minorno, a ono što je minorno glorificiraju, ono što bi trebali glorificirati to minoriziraju. To je u stvari jako, jako opasno i znate šta, pokojni Vicević, stvarno mu nije jednostavno. Neću reći da se okreće u grobu, ali ovo što se danas pretvorio Novi list, nije ni čudo što se ta novina raspada, što ima najmanju tiražu ikad i što je vjerojatno, ne znam, će se ugasiti. Vrlo skoro, jeli, jednog dana, kad god. Okay. Dosta tome da se cipelari, hrvatske branitelji u javnosti, da se cipelari, da više ne smiješ se okrenuti, a da neko ne kaže ja sam ugrožen. Nisi ugrožen apsolutno s ničim, čovječe, nisi ugrožen. Mislim, do kojeg apsurda ćemo doći kada nam u pekare neko stane na nogu, mi ćemo morati ga pitati jesi Srbin. On će reći jesam, dajmo ti 500 kuna, oprosti što sam ti stao na nogu, ne kužim. Ono, ako hodamo po cesti pa nekog udarimo ramenom, pa ćemo mu reći oprosti, a on će reći sam Srbin, udario si me radi toga jer sam Srbin, pa ne znam ni da si Srbin, nit me zanima. Moram se osvrnuti i na gospodina Pupovca. Ne kužim koja je cijela njegova uloga u toj priči, osim što mu je hrvatska država dala sve, jeli, i hrvatske kune koje mu ne smetaju, i hrvatsku mirovinu se osigurao, sve se osigurao čovjek. Nećemo dopustiti da nitko napada naše vrednote, a pogotovo nećemo dopustiti da se cipelari ljude koji su nedužni. Koji su nedužni. I onda ćemo vas prokazati i onda će svi znati da ste vi ti obmanjivači, da ste vi ti koji ne donosite istinu narodu, nego obmanjujete. Ovo smo uzeli sa bloga
uglednog vjeroučitelja Marina Miletića. Stvar je dostupna u cijeloj varijanti na YouTube-u. Nismo naravno mogli, jer traje skoro 20 minuta, prikazati sve. Gospodine Buriću, ispada zapravo da je ta snimka o kojoj govorimo, koju ćemo jednog dana i objaviti, ja se nadam, u Bujici, da je ona njega spasila. Jer zamislite sad vi da taj susjed nije snimio to što je snimio. Čovjek bi bio dan danas u pritvoru. Dobio je 30 dana. Da, evo, sva sreća da postoji ta snimka, jer bi, znate, riječ na riječ, uz provokaciju koju je iznijeta od gospodina Pupovca, sasvim sigurno bi i rezultiralo ne 30 dana istražnog zatvora, nego još i poslije možda i dužim kaznenim kaznom. Dakle, da li bi to bila godinu, dvije, tri zatvora, to je pitanje. Znači, to su jedne ozbiljne posljedice za društvo i doista bi ovi koji to čine, trebalo bi ih zamoliti ili da sami podnesu ostavku ili im reći dosta. Dobro. Pređen je Rubikon, ovog puta ću reći u Rijeci je pređen Rubikon. Mi imamo ovdje situaciju i sa Galebom i sa Frlićem. I to ćemo u drugom dijelu emisije. Da. Dakle, Rijeci je pređen Rubikon. A dajte recite ovako, Škalameru nisu baš morali udaljiti službe. To je također zanimljivo. Meni ljudi iz jednog policijskog sindikata kažu da prema zakonu za ovo za što se sad njega teretilo, lažno, da su oni njega mogli i ostaviti izvan pritvora. Nisu ga, to je jedna stvar. I kako uopće se nadati pravdi kada smo vidjeli onda odmah istupe i opozicije i Bernardića i tamo Obersnela i da ne govorim u Zagrebu vlasti, ministra Božinovića, ja ću vam reći jedan konkretan primjer. Svi su odmah osudili, onda su se povukli. Najčistije je kad vi kažete jedan konkretan primjer. Prošle godine, nažalost, pročelnica za sport u gradu Rijeci je u alkoholiziranom stanju izazvala prometnu nesreću sa smrtnim posljedicama. Mjesec dana je gradonačelnik nije suspendirao s posla. Dakle, to je jedan kriterij. Ubila čovjeka. Dakle, u alkoholiziranom stanju počinila prekršaj. Govorimo o Veri Begić. Ona je pobjegla s mjesta nesreće i nije, znači, joj bilo mjesec dana, da. Mjesec dana nije odgovarala, znači bila je, nije bila suspendirana. Uopće ništa. A dajte mi recite, dakle, a gdje tu kriteriji opasnost, kad govorimo i o pritvaranju, ona je brzo puštena, gdje je tu opasnost od ponavljanja dijela? Je li je to bila prva nezgoda u pijanom stanju, recite mi? Ne, bila je kampanja za gradonačelnika kad sam vrlo, znači za nekih samo 2000 glasova, ajde, mogu bih reći da su pokradeni, ali to nije bitno. Možda su laste doletile u Rijeku. Da, pokradeni, ali ja sam ušao u politiku i spreman sam se nositi sa takvim stvarima, pa neću kukati, ali ona je to baš u kampanju je se dogodilo da je izazvala prometnu nezgodu kad smo bili kandidati za grad. Baš u drugom krugu, kad je takav jedan događaj mogao sasvim sigurno promijeniti onog ko će biti gradonačelnik, ali vidite vi sad licemjerja Novog lista, oni su znali za to, za taj događaj, ali pod paskom gradonačelnika to nisu htjeli objaviti. Da je to, a zamislite da se vama dogodilo, ne da je Bože. Da, to je istina. Ili bi na svim naslovnicama. Ja tvrdim što je istina. Novi list je to znao, štitili su gradonačelnika da mu to ne ugrozi kampanju i to su prešutili. I to je onda izašlo, gle čuda, tamo negdje da se to dogodilo nakon jedno 15-20 dana od lokalnih izbora za događaj koji se odgodio. A mislim, znaju novinari koji rade crnu kroniku sve što se događa u gradu i odmah su obaviješteni. Dakle, zataškavalo se nešto, a ovo se nije zataškavalo. Dobro. Čak ovo laž, a tamo je čovjek poginuo. To je, mislim, to je licemjer jedne novinske kuće koja se zove Novi list. Ali i političara. To sigurno, da. Idemo sad, dragi gledatelji, brzo na reklame. Sve za tvog školarca ima Westgate. Potraži odličnu ponudu školske opreme, odjeće i obuće po izvrsnim cijenama.
Sati provedeni u šopingu su već opravdani. Natrag u školu uz Westgate Shopping City. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Miroslav Škoro u Drinovcima. Veliki koncert za Malu Gospu. Nedjelja 8. rujna u 20 sati. Sad ili nikada. Eto nas natrag u našem studiju. Bura je u bujici. Burić iz Rijeke. Gospodine Buriću, već smo rekli da je Obersnelov zamjenik se založio za to da se začepi usta riječkoj armadi. Da. Čuli smo da je napao i Bad Blue Boysima i Torcidi. Dobro. Dakle, svi navijačke skupine, ne daj Bože da čitaju novine i da nešto promišljaju politički. Oni to ne smiju, jer je komunizam u Rijeci, to se ne smije. Da. I napao je doktora Škoru, ali gdje je tu gospođa Grabar-Kitarović? Mi smo vidjeli dakle, reakciju gospodina Škore za slučaj Kalamera. Nazvao čovjek odvjetnika, Duška Miočića, vašeg kolegu s kojim igrate košarku. A je se oglasila gospođa sa Sušaka? Ona je iz Grobnika. Sa Grobnika, ispričavam se. Iz Grobnika. Da. Pravajte, ja, ono što pratim politiku, ja sam i profesionalni političar, negdje gdje nešto se loše dogodi i gdje treba nešto komentirati, nažalost, nemamo stava od predsjednice. Smatram da je trebala zauzeti stav i reći za ovu Rijeci, a sasvim sigurno ona ima i određene obavještajne podatke da zna istinu, nije to iskoristila. Ali ona nije iskoristila da javnosti se obrati da kaže ono što se dogodilo u Rijeci. Neće se javiti jer tu je nešto loše i tu bi se mogao njezin rejting možda poljuljati. Ali ona nije došla ni kad je 3. maj, niti Uljanik. Ona je iz tog kraja. Ona bi se valjda trebala prvo zalagati za ljude iz svog kraja. Nije nema kad je tih 1500 duša u 3. maju radilo. 3500 duša radi u Uljaniku. To je 5000 ljudi puta 4, to je jako puno obitelji koji su ovisile o tom poslu. Ni njima nije došla reći dati ruku, ja ću vam pomoći. Se možda bojala da je ne bi neko nešto dobacio. Ovo, da, pa gledajte, instantno je to. Okay. Gledajte, ona, kažem, gledam u životu ja osobno pozitivno i htjet ću podržati pozitivnog kandidata. Jasno, nemojmo sad o tome. Da. Biće još prilike. Ajmo sad malo i o Rijeci, ali neka nas u to uvede bivši ministar kulture, ugledni zastupnik u Hrvatskom državnom saboru, dr. Zlatko Hasanbegović, se drznuo svojedobno kao ministar usporediti tri grada. Rijeku, Tuzlu i Požarevac. Požarevac je u međuvremenu otpao, a o čemu se radi vidjet ćete u izjavi doktora Hasanbegovića. Svojedobno ste kao ministar usporedili gradove Rijeku, Tuzlu i Požarevac. Zbog čega? Kao ministar kulture, dakle spletom okolnosti, temeljem svoje dužnosti, morao sam i mimo svoje volje dolaziti u službene dodire s osobama kao što je primjerice riječki gradonačelnik Vojko Obersnel, dakle jedna vrsta tipične anomalije u Hrvatskoj politici, da se osoba koja već 15 i više godina uzurpira vlast u gradu Rijeci, jedan je od simbola društvenog, socijalnog i kulturnog propadanja toga važnog hrvatskog grada. Naravno, od mene se očekivalo da činim ono što nisam želio, što čini današnje Ministarstvo kulture, da plaćam svojevrsni reket, podupirem različite ideološke
neojugoslavenske, neotitoističke kulturne projekte vezano uz projekt Rijeke kao evropske prijestolnice grada kulture. Ja to nisam želio. Došao sam u sukob s gospodinom Obersnelom. On je iznosio različite laži i neistine o meni i tada sam uočio jednu notornu činjenicu koja je njega uznemirila, da se samo u tri evropska grada od 1945. godine do danas uopće nije promijenila vlast. Dakle, imamo kontinuitet iste komunističke, uzurpatorske, partijske strukture. Ta tri grada su Rijeka, Tuzla i Požarevac, rodno mjesto Slobodana Miloševića, no u međuvremenu morao sam se korigirati. Ne radi se o tri grada, uz iznimku Bjelorusije i Rusije, već samo dva grada, dakle Rijeke i Tuzla, jer se i u Požarevcu u međuvremenu promijenila vlast. Dosjetke doktora Hasanbegovića su mi zaista nedostajale. Uskoro će biti i gost Bujice u oči zasjedanja Hrvatskog državnog sabora. No eto, gospodine Buriću, ispravio se doktor. Kaže, ja sam i provjerio, sada je gradonačelnik Požarevca Vučićev Bane Spasović, a Miodrag Milosavljević bio je socijalistički dugogodišnji gradonačelnik. Milosavljević je nešto kao Vojko kod vas, s time da je Vojko ipak dugovječni, Rijeka više voli crvenu boju, ne cijela, ali oni birači SDP-a. Kako je moguće, evo, još niste srušili mentalni berlinski zid u Hrvatskom primorju? Znate šta, za biti uspješan čovjek morate biti uporni. Ja sad i kandidirat ću se i treći put za gradonačelnika Rijeke, evo to prvi put najavljam kod vas u Bujici, pa ćemo vidjeti da li se upornost isplete, ali siguran sam da da. Ali znate što je zanimljivo? Gradonačelnik Obersnel, netom što su završili izbori, kad je postao opet u novom četverogodišnjem mandatu, je povisio cijenu čistoće za 109%. Dakle, on kulturološki ruši grad, o tome ćemo, vjerujem, govoriti kad smo evo, da nam je, kad se... ali on ga i komunalno uništava. Da, to nam je jasno. Danas kad vi dođete u grad Rijeku, autobusni kolodvor u koji je uloženo 50 milijuna kuna radi otkupa zemljišta i različitih broj projekata, vi nemate nastrešnicu. Rijeka je jedan od najkišnijih grada u Hrvatskoj. Putnici nemaju gdje. Važno da su maznuli lovu na prenamjeni. Glavne ulice su prokopane, koje sa ne zna kad će biti kraj. Riječ ne znaju što je Krešimira pored bolnice. Dobro. Još samo jednu sekundu. Znači, on je, pazite, gradonačelnik je uložio 23 milijuna kuna u projekat Muzeja moderne suvremene umjetnosti gradske knjižnice na Klobučarevićevom trgu, da bi taj novac otpisao nakon što ga je potrošio i premjestio to isti muzej u Rikard Benč. Znači, 23 milijuna kuna potrošio u ništa. Potpuno evidentno je sad, znači, da je itekako ljevica korumpirana, o tome može se govoriti u Rijeci. To je jedna stvar. Ali dajte mi recite ovo, zanima me ovo za Frljića. Kad govorite, ljudi moraju plaćati smeće 109% skuplje, ali je zato do prije par mjeseci Frljić dobivao koliko mu je bila plaća tom sidnoj osobi, evo, tako ću reći. Ajmo razgraniči, znači on je jedno vrijeme bio ravnatelj Hrvatskog narodnog kazališta Ivan Plemenitog Zajc, nakon toga je napustio kazalište i onda je radio kao vanjski suradnik Rijeka 2020, tvrtke koja priprema se za EPK 22. Znači on je tada imao plaću dok je radio 20.000 kuna neto. Ali ima jedna zanimljiva stvar, i tu ću vam reći ekskluzivu, da HNK nema danas uređene WC-e za publiku. 10 WC-a nisu uspjeli održavati. Onda je ravnatelj kazališta sadašnji Blažević, jer su napisali na ulazu u WC-e od kazališta da skupljaju donacije ili da grad nema novaca za sanirat kazališta. Kad je to buknulo u medije, onda su rekli, ma ne, ne, znači grad novac. Ali vidite koliko je to
paradoksalno. Ja sam vidio ugovore koje je potpisao ravnatelj Blažević sa finskim dirigentom gospodinom Vile Matvejevom. To su milijunski iznosi. Znači, oni dovode u Hrvatsko narodno kazalište Ivan Plemeniti Zajec, plaćaju basnoslovne novce dirigentu koji je dirigirao, ne znam, reda veličine 19 puta je dirigirao, dobije za to 1 000 000 kuna, da za isto vrijeme naši hrvatski i riječki umjetnici ne dobivaju novac, plaćamo ih, da istovremeno nemate novac za uredit, a za Frljića... Ne, ali znate, to je isto zanimljivo. Nalazi. Zamislite vi, Frljić radi predstavu i čovjek hoće ići da, oprostite, ispovraćati se, a WC ne radi. To je stvarno grozna situacija. Ali dobro, da nam ne pobjegne vrijeme, moram vas pitati za Galeb. Da. Znači, umjesto da je otišao u rezalište, što je htio čovjek koji ga je kupio, njegov tadašnji vlasnik, sadašnja ministrica Plenkovićeva, ministrica kulture, Nina Obuljen, tada državna tajnica kod Bože Biškupića, Galeb proglašava, možeš si misliti, kulturnim dobrom. I sada se ulažu milijuni, milijuni i milijuni, dva natječaja se mijenjaju, poništavaju, čuda se događaju, milijuni umjesto u dječje vrtiće, u WC, u kazalištu, ulažu se u jedan spomenik Josipu Brozu Titu u Galeb. Pa je li to moguće? Ajde da vašim gledalcima u jednu minutu ispričamo. Znači, Galeb je kupilo grad Rijeka na javni natječaj za nekakvih 100.000 američkih dolara dok je bilo Lencu. Od tada, kad je kupljeno 2006. 7. ili 8. godine, je u njega uloženo 10 milijuna kuna. On je bio vezan neko vrijeme u Viktor Lencu, kada se je naginjao jer je propuštalo oplata, onda se on betonirao da ne potone tamo u Viktor Lencu. Taj brod je nakon toga dotegljen u Riječku luku i tamo stoji do dan danas. Zbog različitih hrvatskih zakona on ima posadu. On ima kapetana i dva člana koji su uredno naplaćeni tamo. Strašno. Znači, grad Rijeka plaća vez konstantno i članove posade za brod koji ne da ne može po to, nego pitanje je šta će biti. Za apologiju... U međuvremenu, neke 2010. 11. godine, grad Rijeka raspisao natječaj misleći da će se neko javiti za koncesiju da bi koristio brod Galeb. Nitko se nije javio, nitko tamo je svjestan šta je brod, da neće zaraditi ništa, nego da će biti u minusu. Sljedeće, što je vrlo bitno, ovo ministarstvo, dok je ministrica Žalac bila, je odobrilo financiranje za Europsku prijestolnicu kulture projekat Riječke šećerane i Galeba Riječke industrijske bašte. Znači, oni su proglasili ne samo kulturnim dobrom, nego da je Galeb Riječka industrijska baština. Samo malo, ko je to proglasio? Plenkovićeva vlada i ministrica Žalac? Tako je išao prijedlog za financiranje od strane grada prema fondu ministrice Žalac. Znači, Plenkovićevoj vladi. Da. Znači, Plenkovićeva vlada financira spomenik Josipu Brozu Titu. Dio ide iz fondova, dio ide iz proračuna. Krasno. Ali... Dakle, u pravilu se uvijek financira jedan projekat. Dakle, bila je Riječka šećerana, planirana, koja je tamo. Ali oni su u Riječku šećeranu dodali Galeb kao Riječku industrijsku baštinu, što je prevara. Jer svi znamo da sa Riječkom industrijskom baštinom... Ali vidite vi što je zanimljivo. Lanserna stanica Torpedo, grad Rijeka uopće nema, to smo imali na prošloj sjednici gradskog vijeća, strategiju kulturološku, gdje se recimo lanserna stanica Torpeda, što je autohtono proizvod riječki, bio i tada i vojne industrije, toga uopće ne postoje. Sad mi svašta pada na pamet. Zamislite, vi se sad, nemojte, napast će vas Pupovac, jer vi se zalažete da se lanserna rampa za Torpedo obnovi, šta bi onda ona trebala prema Galebu, rekao bi Pupovac, dejstvovati. Nemojte tako, to nije u redu. Mi smo imali dvije sjednice u vezi Galeba, gdje nije to prošlo na gradskom vijeću. Znači, prijedlog gradonačelnika je bio 44 milijuna kuna. Nakon toga prva, najniža sljedeća ponuda, znači od te izračuna grada Rijeke, 58. 2 milijuna eura su promašili ponudu. A plus toga, ako govorimo o 50 milijuna eura, ja bih htio vašem gledati 58 milijuna kuna. To nije sam novac. 13 milijuna kuna ide iz promjeničke rente. 20 i nešto milijuna će. To je projekat koji košta 100 milijuna kuna. Pitali ste me za vrtiće.
300 djece svake godine ne upisano u vrtiće. Djeca nemaju radne bilježnice. Svi sportski klubovi u Rijeci, komuniciram sa svim predsjednicima klubova, nemaju novaca. Nemaju novaca i pitanje je uopće održivosti sporta. A koliko, znači sad sve smo čuli šta nema, znači 300 djece ne može u vrtić, ali mi recite, a koliko je onda ukupno miliona za Galeb? Evo, sam za kraj emisije. Znači šta? Cirka. Ja vjerujem da do tog projekta neće doći. Dobro, ali koliko novaca je već potrošeno? Gledajte, mislim da je to iznos koji će na kraju probiti iznos od financiranja 100 milijuna kuna. Znači, 100 milijuna kuna za Titov brod u Vojkovoj Rijeci, dragi gledatelji, ali za vrtiće nema. Hvala vam lijepa, gospodine Buriću. Hvala i vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u Bujici u ponedjeljak u 20:05. Svim Hrvaticama i Hrvatima u domovini, iseljeništvu i Herceg Bosni želim ugodan vikend. Doviđenja.